Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, subotom u 7.30, dva puta mjesečno. Zelene minute na Laganini FM-u. U Pleternici je nedavno otvoreno reciklažno dvorište, pa ćemo u ovoj emisiji govoriti upravo o tome hvalevrednom projektu koji će zasigurno doprinijeti ne samo zaštiti okoliša i povećanju svijesti o benefitima odvojenog sakupljanja otpada, nego i poboljšanju životnog standarda stanovnika Pleternice i okolnih naselja. Naime, riječ je o projektu vrijednom 2.448.177 kuna, kojega je sa 85% sufinancirala Europska unija iz kohezijskog fonda operativnog programa konkurentnost i kohezija, sa 12% Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te grad Pleternica sa 3% iz proračunskih sredstava. Brojne goste na otvorenju pozdravila je gradonačelnica Pleternice Antonija Jozić, izrazivši zadovoljstvo realizacijom ovog projekta. Čast mi je pozdraviti vas u Pleternici na prvom od brojnih svečanosti otvaranja kapitalnih objekata financiranih iz sredstava Europske unije. Čast mi je pozdraviti vas u gradu koji u punom smislu riječi zeleni grad. Gradu koji je za svoj projekt male hidroelektrane dobitnik priznanja Smart City pametni grad. Gradu koji punu pažnju posvećuje energetskoj učinkovitosti, smanjenju potrošnje energije, emisije ugljičnog dioksida te proizvodnje energije iz obnovljivih izvora energije. Sve su to u konačnici komponente zaštite okoliša, a tome danas trebamo pridodati i još jednu važnu investiciju, odnosno projekt koji će služiti svim građanima ovoga grada, a to je upravo ovo reciklažno dvorište u našoj poduzetničkoj zoni u Pleternici, prvo reciklažno dvorište u Požeštini. Kao lokalna samouprava itekako smo svjesni izazova s kojima se nosimo vezano za gospodarenje otpadom. Obveza koje smo preuzeli ulaskom u Europsku uniju, ali i potrebe da našu prekrasnu zemlju očuvamo za generacije koje dolaze. Možda ovo nije reprezentativan objekt. Možda ovaj objekt nije bio pod punom medijskom pažnjom kao neki drugi objekti na području našega grada. Ali ovaj objekt je itekako važan za naše građane. Ne samo on, nego i brojne obrazovne aktivnosti koje ćemo provesti kroz ovaj EU projekt s ciljem da se, sve znamo šta se događa u posljednje vrijeme, ne ponavljaju one slike koje su nedavno izašle u medijima, slike odlaganja otpada u prirodu, u blizinu naših rijeka, u šume. Danas građani našega grada imaju sve mogućnosti zbrinjavanja i odlaganja otpada kao i europski gradovi, no često toga nismo svjesni. Već nekoliko godina imamo i odvojeno skupljanje otpada, zelene otoke, investiralo se u nabavu opreme i kamiona, a uskoro će i građani našega grada dobiti i spremnike za odvojeno sakupljanje otpada, jer je grad Pleternica uspješno prijavio i ovaj projekt. I na koncu izgradili smo i ovo reciklažno dvorište, koje u potpunosti zadovoljava potrebe građana našega grada. Vjerujem da će ga građani koristiti već od danas, jer radno vrijeme je, kao što mi rekoše, do 16 sati. Ovom prilikom željela bih izraziti zahvalu Ministarstvu zaštite okoliša i energetike, ministru Ćoriću, Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, direktoru Ponošu, na podršci i pomoći pri realizaciji ovoga projekta. Ovo nije posljednji projekt pod budnim okom našeg ministarstva i našeg fonda. Ovo je tek jedan od 14 koji se u ovom trenutku provode na području našega grada. Od energetskih obnova javnih zgrada, edukativnih aktivnosti, nabavki spremnika, te do najvećeg projekta u povijesti aglomeracije Pleternica. Ekometar. Nastavljamo današnji ekometar na temu nedavno otvorenog reciklažnog dvorišta u Pleternici. Reciklažno dvorište će pružiti infrastrukturu koja će osigurati gospodarenje otpadom, a provodit će odvojeno prikupljanje komunalnog otpada te prikupljeni otpad davati na daljnju obradu ovlaštenom sakupljaču ili uporabitelju za određene vrste otpada. Nositelj projekta je grad Pleternica, a projektne aktivnosti obuhvatile su uz izgradnju i opremanje, informativno-obrazovne aktivnosti, promidžbu i vidljivost te upravljanje projektom i administraciju. Među brojnim gostima na otvorenju je bio i požeško-slavonski župan Alojz Tomašević, koji je ovom prigodom čestitao na realizaciji ovog projekta. Želim da naša županija bude najljepša ne samo u prostoru Hrvatske nego i šire, a evo ovakovim projektima zapravo mi činimo sve da ona ostane još ljepša, još bolja, i ono što nam
Bog i prostor i divni ljudi daju da mi sačuvamo za budućnost i generacije koje dolaze. Ovakav objekat koji danas otvaramo spomenuto je prvi u Požeštini. Svi naši gradovi i sve općine, evo dobivanjem već sredstava, razvijanjem i javne nabave kao općina Velika, grad Požega, ali i svi ostali idemo uz Pakrac i Lipik. Kao onome cilju što je smjernica i ministarstva da otpad nije više otpad, nego otpad je zapravo sirovina koju trebamo iskoristiti i stvarati novu vrijednost. Čisto informacije, županija je i osnivač Centra za gospodarenje otpadom sa županijom Brodsko-posavskom, Sisačko-moslavačkom, te upravo od onoga domaćinstva, od svakoga čovjeka preko ovakvih dvorišta do Centra za gospodarenje otpadom ići ćemo u smjeru da ništa se ne baca, sve se reciklira, vraća se prema energiji, a energiju koju imamo koristimo ju kao čistu, na određeni način osviješteni i da možemo podizati razinu gospodarstva. Zato sve čestitke na ovakvom projektu i svima vama koji na tome radite, a sve zahvala vama gospodine ministre koji vašim dolaskom, znajući da je i ovakvi projekti su gotovo bili zaustavljeni do prije 3 ili 4 godine, puno toga se o tome govorilo, međutim i mi kao župani i županije znamo da prijetila je određena opasnost da dobijemo i neku penalizaciju zbog nerealizacije. Vašim dolaskom, ali i ministarstva kompletnoga koje je usmjerilo i pronašli zajednički model, ne zaustaviti nego obrnuto, pokrenuti, ubrzati, ovakvi projekti su dobrobit za sve stanovništvo u Republici Hrvatskoj. Zaključno s time, vjerujem da u dogledno vrijeme, u vrlo skorijem, da će u cijeloj županiji, u svih 5 općina i svih 5 gradova, a da pače, sukladno tome i naš centar za gospodarenje otpadom koji je dobio preko 30 milijuna europskih sredstava za razvoj i reciklaže, za razvoj prostora na Šaguljama, na prostoru Brodsko-posavske županije, biti stavljen upravo u funkciju i sa smjerom i ciljem kako je predviđeno očuvati okoliš, koristiti energiju i sačuvati ovu predivnu zemlju za generacije koje dolaze iza nas. Ekometar. I dalje govorimo o nedavno otvorenom reciklažnom dvorištu u Pleternici, prvom takvom reciklažnom dvorištu u Požeštini, a uskoro će se slično otvoriti i u drugim mjestima Požeško-slavonske županije. Na otvorenju su, uz brojne ugledne goste, gradonačelnike i načelnike, bili i direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravko Ponoš, te ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić. Nakon župana Alojza Tomaševića nazočnima se obratio Dubravko Ponoš. Veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje s vama na otvaranju jednog ovako važnog objekta. U izgradnji sustavnog gospodarenja otpadom ovakvi objekti su od neizmjerne važnosti. Bez njih mi naš sustav nećemo moći izgraditi i nećemo moći, kao što je župan rekao, sačuvati našu državu ovako lijepom, prekrasnom i prirodu koja je nešto najljepše što imamo, od čega zapravo dobivamo 20% našeg BDP-a kroz turizam, nećemo biti u mogućnosti pokazati svima onima koji žele doći ovdje i žele vidjeti ovaj prostor. Dolazeći ovdje, gledajući što ste vi kao sredina napravili do sada u projektima iz kategorije zaštite okoliša, odnosno energetske učinkovitosti, vidio sam da ste izuzetno aktivna sredina. Ne samo da ste se do sada javljali na sve pozive koji su bili raspisani, nego ste dobivali i sredstva, što je još važnije. Dakle, oni koji rade dobro sve, oni koji ne rade, ne rade ništa. Ovdje ste vi očigledno uspjeli uspostaviti kvalitetan sustav. Odmah sam pitao prvim pitanjem da li postoji agencija na razini županije, odnosno na razini grada. Očigledno je da postoji. Dakle, vi znate pripremiti projekt, vi ga znate prijaviti, vi znate ishoditi sredstva i znate projekte dovesti do kraja. Nakon što sredstva budu osigurana, nije jednostavno dovesti projekt do konačnog otvaranja i do ove situacije koju imate sada. Jer europska birokracija je izuzetno komplicirana i vrlo često se znaju dogoditi greške. No, kao što ste ovaj projekt doveli do kraja, kao što ste u ovom projektu iskoristili sve mogućnosti koje vam sustav pruža i u smislu pomoći od strane fonda, koji ovdje imao dvojaku ulogu, s jedne strane bio je stručno-tehnička pomoć, čuo sam da ste dolazili, čuo sam da ste se raspitivali, čuo sam da ste dobili savjete, međutim vaša upornost i znanje na kraju rezultiralo da ste došli do ove pozicije. Vjerujem da je ovo samo jedan od projekata koji ste realizirali. Veselim se budućim projektima, veselim se budućoj suradnji i veselim se ponovom dolasku ovdje. Zaključno, zadovoljstvo i podršku ovakvim, ali i budućim projektima izrazio je i sam ministar Tomislav Ćorić. Govornici prije mene su više manje sve rekli. Dakle, projekt vrijednosti 2 448 tisuća kuna današnjim danom došao je do kraja svoje realizacije. Pleternica kao prva jedinica lokalne samouprave u Požeško-slavonskoj županiji kreirala, odnosno dovršila ovaj objekt reciklažnog dvorišta
i zapravo ugradila još jedan mali kamenčić u sveukupni sustav gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj. Gradonačelnice, vama i vašem timu na tome najsrdačnije čestitam. Ovakvi projekti su nužni kako bi zapravo cjelokupni sustav gospodarenja otpadom kod nas zaživio. Aktivnosti koje ste do sada pokrenuli i aktivnosti koje ćete u buduće pokrenuti treba sagledavati u kontekstu cjelokupne politike gospodarenja otpadom u Hrvatskoj. Ona je pred velikim izazovom, dakle ciljevi koje smo se sami zadali do kraja 2020. godine, ali i dalje, zovu da ovakvih projekata uspješnog gospodarenja otpadom, pa u konačnici povećanje odvajanja na kućnom pragu bude što je moguće više. I siguran sam da će i nabavkom spremnika koje ste spomenuli u svom govoru, zapravo da ćemo iskoračiti dodatno u tom smjeru. Zahvaljujem što ste danas došli ovdje i izdvojili svoje vrijeme da uveličamo ovaj značajan događaj i još jednom ću ponoviti da vam i Ministarstvo zaštite okoliša i energetika, ali i Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost kod aplikacija, kod budućih projekata njihove realizacije apsolutno stoji na raspolaganju. I ovime smo došli do kraja današnjeg ekometra. Nadajmo se da će se u Požeško-slavonskoj županiji ovakvih objekata za selekciju otpada otvarati sve više, a na dobrobit svih stanovnika županije. Ovu emisiju su uredili i realizirali Krunoslav Perić i Goran Bunjevac, a možete ju poslušati i na našem YouTube kanalu. Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom. Zelene minute na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.